Dobar dan. Dobro došli u Plavi info. Danas je 21. rujan. Za Plavi info je to poseban dan, točno nas gledate mjesec dana i na tome vam hvala. A zašto je to poseban dan u prometu? To će nam danas reći gospodin Boris Klinec, policijski službenik za preventivu u cestovnom prometu. Razgovarat ćemo i sa gospodinom Markom Sabljakovićem. O čemu točno ćemo vidjeti u nastavku emisije. No prvo idemo pogledati što nam je danas Tanja u vijestima pripremila. Dobar dan, Tanja. Dobar dan, Jelena. Dobar dan svim našim gledateljima koji su evo i nakon mjesec dana zajedno s nama u našem Plavom infu. Ja se nadam samo svakog dana u sve većem broju. I evo odmah na samom početku, kako je to već nekako uobičajeno i red, slijede nam naš prvi blok vijesti. Na poplavljenom ogulinskom području prošla je opasnost, a stožer civilne zaštite je raspušten. Zaključeno je jučer na sastanku stožera, te istaknuto da su sve službe proteklih nekoliko dana profesionalno odradile posao u obrani od poplava, a pripadnici Hrvatske kopnene vojske su bili angažirani, vraćaju se u svoje matične postrojbe. Ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić obišao je jučer navečer Karlovac, kojemu je ovih dana prijetila kupa, te rekao kako sustav obrane od poplave vrijedan 670 milijuna kuna treba izgraditi od 2018. do 2023. godine. Jučer je dakle obišao Karlovac, gdje je u predgrađu Donjem Mekušju rekao kako su ih Bilasci samo uvjerili da izgradnja sustava obrane od poplava u Karlovačkoj županiji treba početi što je moguće prije, a posebno da projekti za grad Karlovac uđu u popis strateških projekata Republike Hrvatske. Nakon što je obišao branjeni i nebranjeni dio grada te vidio razliku, ministar Ćorić je rekao kako su iskustva mnogih građana vrlo loša i zamolio ih za još malo strpljenja. Istaknuo je kako će mu njemu kao ministru zaštite okoliša u nastavku mandata obrana poplave od Karlovca biti jedan od prioriteta. Najavio je da će inzistirati na tome da već 2018. godine počnu aktivnosti u vezi sa izgradnjom nasipa u logorištu, a kako se budu rješavali imovinsko-pravni odnosi i papirologija, komad po komad rješavat će se danas nebranjena područja. Evo, kako smo mogli čuti, opasnost je prošla. A što se tiče samih troškova i kolike su sada štete nastale kroz cijelo ovo područje vezano i uz ove poplave, ali i uz strašne požare koje su nas pogodile ovo ljeto, možemo samo evo konstatirati da kako je Državno povjerenstvo za procjenu štete od elementarnih nepogoda zaključilo jučer da 20 milijuna kuna koji su osigurani u državnom proračunu za nadoknadu štete nikako nije dostatno za pokrivanje do sad prijavljenih 2,3 milijardu kuna štete, te će zato zatražiti od vlade povećanje proračuna za tu namjenu, pri čemu također apelira na građane da osiguravaju svoju imovinu. Od siječnja do 18. rujna 2017. godine u registar štete od elementarnih nepogoda prijavljeno je 2,3 milijarde kuna štete, a štete su prijavile sve županije osim Istarske županije, tako je kazao predsjednik povjerenstva Josip Križanić, uz napomenu da ti podaci ne uključuju štete nastale od nedavnih poplava u Zadarskoj županiji. S obzirom na veliki broj prijavljenih šteta, potrebno je zato utvrditi koje štete će imati prioritet, rekao je Križanić, napomenuši da pri tome treba uzeti u obzir i mogućnost namirenja šteta u poljoprivredi iz Europskog programa za ruralni razvoj, ali i iz proračuna nadležnih ministarstava. Do 18. rujna štete od olujnih orkanskog vjetra prijavljene su u iznosu 26 milijuna kuna, od požara u iznosu od 498 milijuna kuna, od poplava 23 milijuna kuna, od suše 960 tisuća kuna, od tuče 171 milijun kuna, a od mraza 692 milijuna kuna. Evo, to je sve što smo do sada nabrojali. Dakle, evo, sva šteta još nije prijavljena, a iznosi su prilično veliki. Nakon ovih vijesti čućemo samo i vijesti koje nam dolaze iz New Yorka. Naravno, evo, imali ste prigode
saznati već kako je naš premijer tamo, a povodom obilježavanja 25. godišnjice ulaska Hrvatske u Ujedinjene narode, premijer Andrej Plenković na prijemu u New Yorku istaknuo je kako je to velika obljetnica. A 22. svibnja 1992. godine simbolizirao je završetak dugotrajnog nastojanja Hrvatske države kako bismo dobili međunarodno priznanje, te da možda za nekoga 25 godina nije puno, ali kako je to za nas bio generacijski pothvat. Premijer je dodao da kad god pomislimo da smo suočeni sa teškim pitanjima na političkom planu u pogledu vlade, parlamentarna koalicija koja se treba sjetiti koliko je tada bilo teško kada je Hrvatska bila žrtva agresije, kad je više od četvrtine teritorije bilo okupirano i kad smo živjeli u doba neizvjesnosti. Ujedinjeni narodi su nam pomogli da postanemo ono što smo danas. Mlada nacija u pogledu subjekta međunarodnog prava, no isto tako stara i ponosna nacija koja pridonosi međunarodnom miru, sigurnosti, suradnji, globalnim i evropskim naporima, našem bližem susjedstvu gdje pružamo našu pomoć u iskustvu i uspostavi bliskih susjedskih odnosa s onima s kojima smo prije 25 godina imali drugačija gledišta. Uspjeli smo izgraditi naše institucije, ojačati demokraciju i sada smo usredotočeni na naše gospodarstvo i na gospodarski rast. Tako je zaključio premijer. A sada, evo, na kraju naših prvih vijesti slijedi još i prognoza vremena. A kako nas stanje očekuje danas, saznaćemo iz, naravno, Državnog hidrometeorološkog zavoda. Djelomice, osobito na Jadranu, je pretežno sunčano. Samo u Slavoniji umjereno i pretežno oblačno, mjestimice s kišom, ponajprije na krajnjem istoku. Na kopnu ujutro ponegdje magla, vjetar slab i umjeren, uglavnom na istoku, na udare i jak sjeverozapadni i sjeverni. Na Jadranu u početku još umjerena, mjestimice jaka bura i sjeverac. Slabije će i poslijepodne okrenuti na sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu zapadnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 14 i 19, na Jadranu od 19 do 23 stupnja. Da, jutro u Slavoniji uistinu nekako hladno, još se nismo naviknuli na te niske temperature. Nadamo se samo kako ljetu nije potpuno kraj, ali evo, sudeći po ovoj kiši, jutro si magli, onako, baš se osjeća jesen u zraku. A sada nam slijedi naravno i prognoza vremena.
I u nastavku našeg informativnog programa, poštovani gledatelji, uključit ćemo se telefonski sa Zagrebom, a na našem telefonu imamo i našu današnju gošću. S nama je danas gospođa Vinka Ivanković, predsjednica Županijske komore Hrvatske gospodarske komore Vukovar. Gospođo Ivanković, dobar dan i dobro nam došli u Plavi info. Hvala vam lijepa, dobar dan. Evo me ravno na našem trgu Bana Jelačića u Zagrebu, na akciji Kupujmo Hrvatsko. Malo sam se morala odmakniti od vine, jer upravo u ovom trenutku je naš predsjednik gospodin Burilović i gospodin gradonačelnik otvorili zapravo akciju Kupujmo Hrvatsko. Upravo tim povodom vas i zovemo. Htjeli smo čuti, evo danas se obilježava 20 godina od početka akcije Kupujmo Hrvatsko. Točno, recite. Evo, ta akcija je započela dakle 1997. Moramo priznati, onako nekako vrlo stidljivo, laganim smo koracima krenuli, a zapravo početak akcije je bio upravo radi toga da se evo očuva nekako domaće tržište, s obzirom dakle evo da se onako to sve skupa svelo na nekakav minimum, okretalo se više izvozu i izvoznim stvarima, a evo na ovakav način se htjelo itekako okrenuti gospodarstvu u Hrvatskoj. Tako je, od samog početka akcija baš moram priznati nije bila dobro primljena. Ispalo je da smo mi ipak nakon uvođenja demokracije jedno slobodno tržište i da bi ovo bio nekakav način gdje se promovira jedne, a druge ne promovira. Međutim, mi smo se zapravo u Hrvatskoj gospodarskoj komori dali zbuniti. Mi smo uvijek rekli, ako ste vi potrošači, nađete se u trgovini, a nude vam se proizvodi iste kvalitete na polici, onda je normalno da birate hrvatski proizvod u odnosu na strani. Što to znači? Znate od kuda proizvod dolazi, znate tu kvalitetu proizvoda, a u konačnici ono najvažnije, čuvate radna mjesta u Hrvatskoj. Vi kupnjom jednog proizvoda, dakle bilo kojeg hrvatskog proizvoda, znači pomažete toj grani djelatnosti da opstane na ovom iznimno zahtjevnom evropskom tržištu. A i sami znate da smo ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju zapravo se našli na tržištu od 500 miliona ljudi, znači kako naši proizvodi mogu van, tako i strani proizvodi mogu u Hrvatsku, a to onda znači iznimno veliku konkurenciju i to onda znači da stvarno želite li da se vaš proizvod kupuje, morate biti prije svega odlični sa kvalitetom, sa kvantitetom da bi se borili na takvom tržištu. I zbog toga je iznimno važna svijest da kupujete hrvatske proizvode. Dakle, svijet koji pokušava nametnuti ovom akcijom, evo koja, hvala Bogu, traje već 20 godina, Hrvatska gospodarska komora, dakle, od već učenika u školama, osnovnim, srednjim studentima i svakom potrošaču u Hrvatskoj, da je iznimno važno odlučiti se za kupovinu hrvatskog proizvoda. Da, iznimno nam je drago što ste stvarno bili uporni. Evo, i sami smo rekli, dakle, iz početka uistinu vrlo stidljivo, to se nekako nije prepoznalo u samom početku, a sada, evo, nakon 20 godina, zaista svi znaju za akciju Kupujmo Hrvatsko i ono nekako najbitnije što ste istaknuli. Na takav način, evo, i čuvamo naša radna mjesta. Ono što je vrlo bitno istaknuti je i održavamo zapravo tu jednu ekonomsku stabilnost i aktivnost naše zemlje. Sada ste u Zagrebu, moramo svakako spomenuti akcija Kupujmo Hrvatsko, skoro i u ostalim krajevima Lijepe naše, ali isto tako moramo spomenuti svakako i Vinkovce. Tako je, akcija je 13.10. u Vinkovcima. Znači, mi u ovom trenutku imamo 12 naših proizvođača ovdje u Zagrebu, na 5-6 OPG-ova, Borovo i Dilj od velikih. Dakle, danas su tu, a naravno na akciju Kupujmo Hrvatsko u Vinkovcima definitivno prozivamo cijelu Slavoniju i sve druge koji žele prodati svoje proizvode u
našem gradu. Tako je, ne samo Slavonci, cijela Hrvatska ima se čime podičiti sa svim našim proizvodima. Gospođo Ivanković, hvala vam najljepša na ovom vašem javljanju. Pridružit ćete se naravno ostalima uz čestitke za ovaj 20. rođendan. Hvale vrijedan i samo i dalje ustrajte u svim svojim planovima. Evo, hvala i vama da ste bili zainteresirani za i ovu promociju akcije Kupujmo Hrvatsko. Hvala vam najljepša. Hvala lijepa još jednom. A evo, naravno, ovo je naravno poziv i svima vama, poštovani gledatelji. Naravno, popratit ćemo sve akcije. I akcija Kupujmo Hrvatsko itekako ima odličan odjek u Hrvatskoj. I na, evo, i na ovaj način se čuva ono naše izvorno. I prije svega, kao što je rekla gospođa Ivanković, i na ovakav način čuvamo radna mjesta. A mi se sada vraćamo našem informativnom bloku jer smo vam ostali još dužni i stanje na našim prometnicama. Pa što nam poručuju iz autokluba? Zbog prometne nezgode na autocesti A6 Rijeka Zagreb poslije vijadukta Svilno u smjeru Zagreba vozi se usporeno. Pozivamo naravno na veliki oprez na autocesti A4 Goričan Zagreb na 92. kilometru u smjeru Varaždina zbog izvlačenja teretnog vozila vozi se uz ograničenje brzine 80 km na sat preticajnim trakom. Zbog opasnosti od naleta životinja na 228. kilometru autoceste Bregana-Lipovac između čvora Slavonski Brod Istok i odmorišta Sredanci kod odmorišta Marsonija poziva se naravno vozače na oprez. Mjestimice mokrih i skliskih kolnika ima u Slavoniji i Središnjoj Hrvatskoj. Magla smanjuje vidljivost u Lici. Ima je i na autocesti A1 između tunela Mala Kapela i čvora Gospić, mogući su odroni. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Podsjećamo vozače motornih vozila da i tijekom dana uvjetima smanjene vidljivosti voze sa upaljenim kratkim svjetlima bez obzira na ovo ljetno računanje vremena. Za sav promet zatvorene su ceste Udbina Gračac Knin na dionicama Udbina Bruvno i Sučević Otrić, zatim obilaznica Slatine zbog sanacije prijelaznih naprava na mostovima preko vodotoka Javorica i Potočani, zatim cesta na dijelu od Novog Golubovca do raskrižja za Stari Golubovec, zatim Zadar Ražanac zatvorena je za sav promet 21. rujna od 8 do 15 sati, a za ovo preostalo vrijeme se prometuje u zoni radova uz ograničenje brzine od 30 km. Gdje su radovi na cestama? Još samo evo tih informacija. Na cesti A1 Zagreb-Split Ploče zbog radova na mostu Maslenica u oba smjera zatvoren je preticajni trak. Vozi se uz ograničenje brzine 60 km na sat. Zatim cesta A2 Zagreb-Macelj između čvorova Zaprešić i Zabok u dužini od oko 3 km vozi se dvosmjerno istočnim kolnikom, a između čvorova Jankomir i Zaprešić u smjeru Zagreba vozi se suženim kolnikom. Cesta A4 Goričan Zagreb kroz tunel Vrtinovec vozi se jednom tunelskom cijevi dvosmjerno. Zatim Rijeka A6, cesta Rijeka Zagreb na vijaduktu Zečeve Drage u smjeru Zagreba vozi se dvosmjerno jednom stranom autoceste. Evo, to su za sada nekakve najosnovnije informacije, ali zasigurno najosnovnije informacije koje vam svakoga dana možemo reći, kako mi, tako i svi vaši ukućani, bliski je, kada ste u svojim automobilima, oprezno i evo, zaista se držite svih prometnih propisa kako bi sretno stigli na svoja odredišta. Evo, toliko za ovaj naš prvi blok vijesti. Drago nam je da smo evo imali i gošću našu gospođu Ivanković koja nam je uspjela evo ovako nekako iz prve ruke približiti to slavlje. 20 godina akcije Kupujmo Hrvatsko, nešto što je uistinu hvale vrijedno. Ja ću ti se malo pridružiti. Evo, kada sam ovdje razgovarala i govorila o našim prometnicama. Danas je ta tema. Danas je ta tema i nekako ćemo se samo nastaviti. Ja sam te došla samo pozdraviti naše gledatelje, a ja ću po jednu drugu temu i naravno čućemo se negdje tijekom ovog našeg današnjeg emitiranja. Dobro se obuci, čuli smo kako nam je vrijeme. Da, hladno je. Hvala ti. No, dragi moji, evo, čuli smo kakav nam je promet, kako nam je vrijeme, kako je stanje na cestama. Mi ćemo se držati danas stanje na cestama i koliko smo svjesni i savjesni i što je u biti bitno. No, prije svega, idemo mi pogledati Miroslava Škoru i Zadnja želja. Muzika.
samo s tobom sve sam imao. Sve imao pa izgubio. Sad se kajem, ali kasno je. Tvoje kose drugi miluje. Da se vratiš ti, da još jednom ja te vidim, da me barem na tren zagrliš. Ja sve bi dao ja, da mi dođeš i poljubiš, da mi za nju želju ispuniš. Otkad više nisi kraj mene, u srcu tuga stanuje. Boga molim da me pozove, što će meni život bez tebe. A ti da se vratiš ti, još jednom ja te vidim, da me barem na tren zagrliš. Ja sve bi dao ja, da mi dođeš i poljubiš, da mi za nju želju ispuniš. Da se radiš ti, da još jednom ja te vidim, da me barem na tren zagrliš. Ja sve vidao ja, da mi dođeš i poljubiš, da mi za nju želju ispuniš. Da mi dođeš i poljubiš, da mi za nju želju ispuniš. Lijepa pjesma. Što da vam kažem? Prije nego što se uozbiljimo i ozbiljno porazgovaramo i probudimo svijest svima nama, mi ćemo se nasmijati. Smijeh je lijek.
opustili se, nasmijali. E, sad ćemo se malo ozbiljiti. Dobar dan i dobrodošli gospodine Boris Klinec. Vi ste policijski službenik za preventivu u cestovnom prometu. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Jesam. Jeste. Današnja tema naša je, ajmo reći, teška. Mišljenja su različita, svijest nije baš tu, ja bih rekla. O sigurnosti u prometu. Pa, svjedoci smo svaki dan događanja teških prometnih nesreća, a većina njih je uzrokovana ljudskom nepažnjom i nemarom. Zašto je danas 21. rujan bitan dan za promet? Šta obilježava 21. rujan? Pa, ove godine je drugi dan kako je TISPOL, međunarodna organizacija, odnosno Evropska mreža prometne policije, odlučila da bude dan bez poginulih u prometu na cestama. Uh-huh. A to je nama znak da se mi više angažiramo u borbi protiv prekršitelja, odnosno da budemo više na cestama i da pazimo na sigurnost sudionika u prometu. Uh-huh. Jednako tako organiziramo i preventivne aktivnosti, čime se stvara dojam da smo sve prisutni, da nas ima više na cesti, da damo sudionicima u prometu, najčešće vozačima, jer oni su ti koji doprinose najvećem broju stradavanja u prometu na cestama. Jednako tako osvrćemo se i na pješake, na bicikliste. Obzirom da je ružnije vrijeme, sad su kraći dani, sve češće radimo sa biciklistima i pješacima. Oni se slabije vide u prometu na cestama. Vozaču upozoravamo da smanje brzinu, obzirom na klizak kolnik, smanjenu vidljivost. Na taj način pokušavamo smanjiti broj stradalih u prometu, odnosno događanja najtežih prometnih nesreća. Gdje neko, nažalost, izgubi život svoj. A tako je. Projekt se zove Edward. Tko je pokrenio taj projekat i što se promijenilo od kako taj projekat postoji? Evo, prošle godine je TISPOL pokrenuo prvi put, uh-huh, takav dan. To je isto bilo 20. rujna 2016. godine. I taj dan su zabilježili manji broj prometnih nesreća na području Europske unije. 2015. ih je bilo 70, a 2016. 48, da, mislim. Da, bilo je znatnije manje nego na samom početku projekta. Koliko se ne varam, u Hrvatskoj, hvala Bogu, nije poginio nijedna osoba te godine. Da li su ljudi svjesni kako se ponašaju u prometu? Pa najteže je sebe vidjeti u ogledalu negdje i priznat grešku. Ja mislim da je to stvar svakog pojedinca. Malo imamo vremena u današnje turbulentno vrijeme da sami sebe pogledamo i da vidimo šta radimo. Uobičajeno da nas posao i svakodnevne obaveze nose na sve strane, a svi smo danas sudionici u prometu. Znači, čim izađemo iz kuće ili iz dvorišta, mi smo svi sudionici u prometu na cestama. To nastavlja jedan drugi položaj, znači da možemo svojom aktivnošću nešto napraviti sebi ili drugome. A mi pokušavamo utjecati da se ljudi ponašaju na dopušten način. To je želja svih, a uvijek postoji onaj jedan trenutak kad nam se desi neki nepoželjni korak ili trenutak, dođe do prometne nesreće. Nažalost, ugrozimo sebe. Što ugrozimo sebe, ugrozimo i druge. Da li što telefoniramo, nervozni smo, brzo vozimo. No, jedna jako teška tema, smijem reći i meni, nerazumljiva. Zašto ne vodimo računa o svojoj djeci? Nema što danas nije jasno i objašnjeno iz kojeg razloga moramo svoju djecu držati u sjedalicama. Znači, postoji sve postoji, ne postoji ništa bez razloga, da se ne izrazim krivo. Postoji ta sjedalica za bebu, za dijete do 3 godine, za dijete do 12 godina. I za to postoji razlog. Zašto roditelji nisu toliko dovoljno svjesni što je ta sjedalica toliko važna? Pa ima više razloga. Kao prvo, uvijek se ide sa pretpostavkom neće se meni ništa dogoditi.
Ta pretpostavka je nama i najbitnija stvar kod događanja teških prometnih nesreća. U zadnje 3 godine sve prometne nesreće što su se dogodile sa smrtnim posljedicama bile su ispred kuće. Znači u krugu 2 kilometra oko kuće. Mi nismo imali poginulih osoba u tranzitu na autocesti, uh-huh, gdje je velika gužva ljeti i gdje imamo učestalo veliki tranzitni promet. Tamo se nisu nama dogodile smrtne posljedice. Dogodi se da čovjek zaspe, sleti, ali budu vezani obzirom da su stranci. Uh-huh. Tako i naši ljudi idu s pretpostavkom idem samo skoči do trgovine, do vrtića, do škole. Kuće. Tako je. A tu se najčešće nesreće događa jer smo opušteni. Svako od nas kad ide na put, pripremi se. Da. Znači, kad idemo na neko putovanje, uvijek se pripremimo. Znači, mora biti sjedalica, mora i djeca biti vezana jer... Ne daj Bože ako se nešto dogodi. Tako je. A ovo pred kućom gdje se najčešće događaju nesreće, gdje smo najopušteniji, tu se istradava. Znači, sa sjedalicom nema samoću. To je obavezno. Jednako kao i za vozače i putnike u vozilima da se vežu sigurnosnim pojasom. Nažalost, dolazimo u takve situacije gdje ljudi isključuju zvučna upozorenja, senzora u sjedalima da im ne smetaju dok se voze. Dolazimo do situacija da se sjedalica ubaci kao vreća krompira i dijete se složi u nju, jel, na bilo kakav način. Samo da bolje vidi vani što se događa. Tako je. Znači, ide se hedonistički, znači pristup, samo da nama bude dobro, da se dijete ne žali, da ne prigovara, da sve vidi, a kakva posljedica iz toga može izaći, a svjedoci smo svaki dan takih prometnih nesreća. Nažalost. Da, točno onako svi misle, ma neće se to meni dogoditi, jel, ono, samo ću. Nismo stvarno svjesni koliko je jedna sekunda i jedna greška može promijeniti cijeli život svima nama, nažalost. Zašto se pripremamo, idemo, što vi kažete, krenemo na put? Da li je to na more, da li je to drugu državu? Sve pročitamo, koji su njihovi zakoni i pripremimo se. Aha, tu moram biti vezan, a tu se pridržavam 50, strogo, nema šanse da na autoputu u Austriju 120, nema, ma kakvi 130, nema 3. Zašto nam je teško biti stalno takav, nebitno u kojoj smo mi državi, to je naš život? Pa očigledno da ljudi nisu upoznati sa svim mogućnostima, odnosno ima više sfera ljudskog života koje utječu na te stvari. Recimo kad ste već spomenuli Austriju i Njemačku, a tamo su malo rigoroznije i kazne i posljedice po obitelj ako se događaju takve stvari. Znači tamo društvo svim mjerama stisne roditelja da se dopušteno ponaša. Kod nas u praksi, to je malo teži primjer, jer sve se gleda kao jednokratno ponašanje, pa neće više, pa obeća, pa nabavi sjedalicu. Pa malo je ne koristi. Malo je onih koji su došli pitati šta i kako, zašto sjedalica, koju sjedalicu, gdje kupiti, da li polovnu, korištenu. Stvarno ih je malo. Mi smo surađivali s rodama i nadalje jako dobro surađujemo što se tiče autosjedalica. Njihove savjetnice su nam jako pomogle. Na stranicama rode imaju tako krasno objašnjena uputstva od kupovine sjedalice, od probavanja sjedalice, od smještanja djece, pravila, ma sve je objašnjeno, znači nema ostavljenog pitanja. HAK je napravio testiranje i objavio na svojoj stranici 40 sjedalica. Jel pogledaj tko? Ne znam je li je neko pogledao, ali znači informacije su tu, informacije su dostupne. Ljudi se samo moraju potruditi da to bude korišteno. Nama je izgleda jednostavnije samo na brzinu. Nažalost, nismo ni svjesni. Lijepo je što je pokrenuta ova akcija. Godinu dana, znači danas je jučer, ste rekli 20, ili tako, druga godina od kako projekt Edward postoji. 109 miliona ljudi je popratilo, znači, na društvenim mrežama. Što se može točno napraviti? Učlaniti se može, može se... dati prisega. Prisega, dakle. Molim vas, objasnite mi, meni, naravno i gledateljima, što je to točno, što znači ta prisega? Prisega je obećanje. Uh-huh.
imam ja ovdje jednu. E, to je lijepo. Istisnuta je. Da se odmah potpišem. U elektronskom obliku je. Znači, vi nemate nikakvog potpisivanja. U elektronskom obliku je. Znači, vi samo morate otvoriti stranicu Edvarda i tamo pronaći prisegu. Isklikate da ćete to sve obećati za današnji dan. Znači, najmanje za jedan dan. I tada pošaljete sa svoje elektronske adrese. Eto, to je sva obaveza nekog od sudionika u prometu da će se danas na ovakav način ponašati. Da, znači bitno je pročitati je i malo probuditi svijest kako se trebamo u prometu ponašati. Radi svoje sigurnosti i naravno druge. Pa čisto je to podsjetnik. Ko sve sudjeluje danas u prometu, kom se moramo obratiti i kom je to taj najbliži na koga mislim svaki dan, ili ću ga sresti u prometu ili neću. I tko je taj ko mi danas ide na put od najbližih, pa ću mu reći danas je takav dan, ja sam se tebe sjetio pod ovom prisegom. Da. Ne žuri, stići ćeš. Tako je. Što je stvarno istina. Čovjek ko čovjek je radoznao, mjerili smo. Stvarno smo jednom prilikom uzeli jedan put i mjerili smo kad smo vozili brzo, za koliko smo stigli i kad smo se pridržavali svih prometnih znakova. I mogu vam reći, znate koliko smo brže stigli? 10 minuta. Znači, vozili smo preko, moram biti iskren, 180, bilo je dozvoljeno 120. Ne u Hrvatskoj, da znate odmah. Ovdje vozim se po poprisu. Šalim se. To što smo htjeli isprobati, imali smo baš raspravu o tome da svaki znak ima razlog zašto tamo stoji. Voziš, mlad si vozač, stariji si vozač, nebitno, i sad vidiš znak 80, ali nije on tu bez vraga. Znači da ne možeš tu krivinu uhvatiti sa 120, možda i ćeš danas proći sa 120, a sutra će ti izletiti auto, završćeš u kanalu, nastradat ćeš i ti i neko drugi. Znači nije, to su ljudi mjerili, potrošili vrijeme i znanje i sve da bi taj znak tu stajao sa razlogom. Pa struka postavlja znakove. Znakovi ne postoje samo u prometu na cestama. Znakova imamo na vratima, ulaznim, izlaznim, svakdje imate. Ali čemu znakovi služe ti? Pa to je pomoć čovjeku da na siguran način dođe od točke A do točke B. Da. Znači, ako pratite te znakove, dođete na siguran način. Jednako tako i danas kad krenete na put, aplikacija, smjer kretanja, znači hoćete na siguran način doći. Ako ne želite na siguran način, ićete na pamet. Da. Gdje će vas dovesti? Pitanje. Bilo gdje, ali ne tamo gdje smo krenuli. Znači, znakovi nisu obaveza neke koje se čovjek mora slijepo držati. Oni su pomoć prije svega. Znači da sigurno stignete od točke A do točke B. Jer nitko vam ne garantira da ćete ići istim putem uvijek. Da. A mi smo mala sredina i stalno se krećemo istim cestama, tako da i zaboravimo pratiti znakove. To mi u policiji najčešće primijetimo kad se promijeni prometna signalizacija. Da, nisam vidio kad taj znak tu stoji, pa nije da, prije bio. Pa izrazi čuđenja su sve prisutni. Da. A recite mi, samo svijest vozača biti odgovoran iz osobnog iskustva. Udario me auto na biciklu i pobjegao. Šta? Ja vas sad rešetam pitanjima šta. Naravno, vi meni ne možete odgovoriti šta je to u glavi ljudi. Možete mi pričati o zakonu i o vašim statistikama i o tome što vi pokušavate promijeniti, s čim se borite, a borite se da mi ljudi postanemo svjesni da sami sebe moramo na prvom mjestu zaštititi. Ako štitimo sebe, automatski štitimo i druge. Ako se brinemo za sebe, da mi sigurno stignemo od A do B. Ali mi nije jasno zašto ljudi ne paze, pa u redu dogodi se nesreća. Ali zašto pobjegneš sa mjesta gdje si nekog ozlijedio? To se sigurno često događa. Imamo jako puno primjera. Od uplašenosti, od prisutnosti alkohola, od toga da ljudi slabije vide i čuju. Znači, svakakih primjera ima. E sad, taj dio pobjegao,
mi smo svi pojedinci različiti i različito se ponašamo u određenim situacijama. Tako da sudac obično razmatra cijelu taj situaciju, dio, da. Tko je, zašto je, da li on to i prije radio, kako je radio, šta inače radi, šta je bilo prije. Tako da mi u biti kao policija prikupljamo činjenice u nekom događaju, a te psihološke karakteristike pojedinca, to je teško ovako iznositi. Znači, svi smo različiti. Još jedno pitanje imam. Zanima me vaše mišljenje. Da li mislite da bi vozačka trebala, da bi vozačka trebala biti ograničena u dobi? Pa vozačka dozvola se i sad izdaje sa ograničenjima, znači 5 i 10 godina, odnosno i kraće, zavisi od zdravlja čovjeka. Uh-huh. E sad, liječnici imaju obavezu, ako se vozaču pogorša zdravstveno stanje, da obavijesti nadležno tijelo koje je izdalo vozačku dozvolu o pogoršanju stanja, kako bi mi proveli jedan postupak radi ocjene jer sposobna osoba ili nije dalje samostalno upravljati takvim vrstom vozila. Znači, taj liječnik je nama dužan dati obavijest. E sad, da li će on donijeti tu obavijest? Neće. Ima i njih različitih. Tako da, vi pokušavate sve napraviti da mi budemo sigurni na cestama, a ostalo je na nama. Tako. Vi morate zaštititi bližnjeg do sebe prvog. Teško ćete onog petog zaštititi. Znači, ako brinete o sebi i ljudima oko vas, to je vaša uloga. Da. Slažem se s vama u potpunosti. Ja vam se zahvaljujem što ste bili danas naš gost. Ja da se nadam da su naši gledatelji, osobno svi mi, malo se probudili i postali svjesni. Ne znam što bih izdvojila i što je najvažnije. Da li da stvarno svoju djecu vežemo u autima i da te sjedalice nisu kao ukras? Da li to da ne telefoniramo, da budemo mirni dok vozimo? I kad vidimo da je auto škola ispred nas, imamo strpljenja. Hvala vama na pozivu. Evo, ja bih još samo preporučio našim građanima. Vozite u skladu s ograničenjima brzine, nemojte konzumirati alkohol i druga opojna sredstva, nemojte koristiti mobitel za vrijeme vožnje, koristite sigurnosni pojas i vežite djecu u sjedalici. Hvala vam. Hvala vama. Hvala vam. Dragi moji, evo, bili smo jasni, direktni. Nadam se da ste to shvatili točno onako kako smo vam to htjeli reći. Hvala što ste poslušali gospodina i razmislite malo o tome. Tanja, čujem da si nam stigla na svoje odredište. Jesam, Jelena, stigla sam na naše odredište. Vaša terenska ekipa je na sigurnom. Evo, čuli smo sve ove upute od vašeg gosta, a mi se zaista nekako od sada osjećamo na sigurnom. Okruženi smo zelenilom. S obzirom da je danas svjetski dan sadnje drveta, nismo mogli biti na boljem mjestu. Nalazimo se na rasadniku, ili ti točnije u rasadniku na Zalužju, i to u pravim rukama, u dobrom društvu. S nama je danas gospođa Željka Vitković, koja je upravo praviteljica radne jedinice Rasadnik Zalužje. Dobar dan, dobro nam došli u Plavi Info. Ovdje smo s razlogom, evo, s obzirom da je danas svjetski dan sadnje drveta, ono što smo iz prve ruke saznali, mi danas nećemo za sada zasaditi niti jedno drvo. Zbog čega? Zbog toga što je vegetacija još u tijeku, a budući da mi uzgajamo listače, onda ćemo ipak pričekati da vegetacija stane. Evo, nešto smo i novoga naučili. Ja sam rekla, gdje god je drvo, meni je to šuma, s obzirom da evo Slavonija uistinu obiluje prelijepim šumama i ovdje se čovjek zaista nekako osjeća sigurno. S obzirom, evo, danas bih htjeli s vama vrlo kratko porazgovarati samo o sadnicama. Čemu služe sadnice? Ovako, prvo da vam kažem gdje se nalazite. Vi ste u rasadniku Zalužje. To je radna jedinica koja posluje pri upravi šuma podružnica Vinkovci, poduzeća Hrvatske šume. Naša osnovna djelatnost je proizvodnja šumskih sadnica koje proizvodimo što za vlastite potrebe, što za potrebe drugih podružnica, ali i za privatne šumoposjednike. Proizvodimo šumske sadnice hrasta lužnjaka i poljskog jasena. Trenutno proizvodimo nešto više od milijun sadnica i očekujemo upravo da će sve u nadolazećem periodu mirovanja vegetacije biti posađene na terenu.
Imamo dakle, u proizvodnji nešto oko 800 tisuća trogodišnjih sadnica hrasta lužnjaka i nešto oko 300 tisuća jednogodišnjih i dvogodišnjih sadnica poljskog jasena. Šumske sadnice se koriste za pošumljavanja i za popunjavanja. Uprava šuma Podružnica Vinkovci prakticira prirodnu obnovu sastojna, dakle sjemenom, i šumske sadnice koristi uglavnom za popunjavanja, odnosno tamo gdje prirodna obnova nije dovoljno dobro uspjela, ili ako je uspjela, onda se ide sa nekakvim vrstama koje služe za oplemenjivanje u smjese vrsta jelu sastojne. To su upravo neka pitanja koje nam se nekako nameću sama po sebi. Dakle, što ako to ne uspije nekakvim prirodnim putem? Tako. Onda ste vi ti tako, koji uskaču. Onda smo mi koji pomažemo prirodi da to uspije. Evo, mi ćemo pozorno pratiti sve što se događa u prirodi i onda dakle, kada ovo svo lišće opadne, mi ćemo doći k vama pa ćemo zajedno evo, učiniti taj prvi korak. Bi li bilo dobro da svi posadimo barem jednu sadnicu? Naravno da bi bilo. Bilo evo, bi izvrsno. Evo, mi ćemo se voditi tom mišlju, pozvaćemo i vas, pa ćemo nekako, vjerujem, zajedničku neku akciju napraviti kako bismo svi stvarno živjeli bolje, mirnije, sigurnije i sasvim sigurna sam zdravije. Jesam u pravu? Jeste, apsolutno. Evo, s tom mišlju ćemo se pozdraviti ovdje iz Rasadnika. Gospođo Vitković, hvala vam najljepša. Hvala. Bićemo vam češće gosti, moram obećati. Ja se sada, Jelena, vraćam tebi u studiju. Vrlo brzo smo i mi k tebi i vjerujem da ćeš ugostiti neke nove goste sada. Naravno, Tanja, hvala vam lijepa. Ja uvijek imam drage i dobre ljude kod nas u studiju. Danas sa nama Marko Sabljaković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo, ja ću ovako biti opuštena i reći ću da mi je trebalo 3 sata da pročitam vaš životopis. Pa dobro, moji biografski ili autobiografski podaci sežu od nešto ranije mladosti, odnosno od djetinjstva, pa zbog toga je to malo opsežnije. Ne bih ja rekla da je to samo djetinjstva. Znači, 28 godina imate, evo ja ću reći, ne znam jeste uvezili, niste djevojke, gospodin ima 28 godina, mlad momak, no 3 sata mi je, stvarno mi je 3 sata trebalo da ga pročitam. Da, samo ste zaboravili spomenuti da imam i profil na Facebooku. A, imate i to. Prosite, evo gospodine. Vi ste magistar hrvatskog jezika i književnosti. Jesam. Nemojte, molim vas, voditi računa kako pričam. O tome ćemo poslije emisije. Nemojte me ispravljati. Ne, apsolutno opušteno. Nemojte, molim vas, sad ispravljati. To ćemo sve kasnije. I isto tako ste član kazališta Družine od 2004. godine. Da, intenzivno od 2004. godine. Riječ je o kazališnoj družini Mika Živković koja radi i djeluje u Retkovcima. Uh-huh. Naime, Retkovačka kazališna družina ima bogatu povijest. Ona seže čak u 1919. godinu kada je prvi put zabilježena, odnosno registrirana prva kazališna predstava u Retkovcima. Ujedno to, evo, mogu iskoristiti ovu priliku, će biti i razlog da 2019. godine obilježemo 100. godišnjicu kazališne retkovačke tradicije i to će biti i povod za objavljivanje prve monografije koja će objediniti sve te godine u jednoj knjizi, odnosno monografiji. I evo, veselim se tom poslu koji će biti uistinu opsežan, dugotrajan i detaljan, ali veselim se radu s nekim meni dragim ljudima koji će mi pomoći u ovom uredničkom smislu da bismo tu monografiju objavili. Retkovačka kazališna družina nakon Domovinskog rata, nesretnog Domovinskog rata, koji je prekinuo djelovanje kazališnih i kulturno-umjetničkih društava, zaživljava opet 2002. godine. Ja se priključujem 2004. svojom prvom ulogom u predstavi Teštamenat. To sam se da iskreno nasmijala. Mislila sam da je pogrešno napisano, ali to je namjerno. Teštamenat. Teštamenat. Autor je Pero Budak, naš poznati dramatičar i književnik. I evo, drago mi je što smo mi 2013. godine ponovno istu predstavu obnovili na radost naše publike i gledatelja, a ove godine započinjamo
započinjemo, odnosno evo sad uskoro u listopadu, započinjemo intenzivne probe na još jednoj Budakovoj, na Budakovom dramskom tekstu, njegovom predlošku. Riječ je o komediji Klupko. Onako nekako me baš veseli ta predstava i početak rada. Uvijek željno iščekujemo ovaj jesenski period u godini kada počinju probe naše u kazalištu. To onako vrlo intenzivne i evo radujem se što je i Klupko u popisu lektirnih dijela za srednje škole i vjerujem da ćemo privući i brojne srednjoškolce, ali i našu vjernu publiku koja uvijek ispuni dupkom Hrvatski dom kulture u Retkovcima, ali i na mnogim našim gostovanjima diljem Hrvatske i inozemstva. Kad ste se dotaknuli škole, vi isto tako profesor ste, predajete srednjoškolcima, ali tako isto srednje škole predajete. Tako je. Kako je to iskustvo? Ja sam 2016. godine u listopadu prvi put dobio priliku raditi u srednjoj strukovnoj školi u Vinkovcima. Ondje sam bio 9 mjeseci zaposlen. Moram reći da je to meni bilo prvo iskustvo, budući da mi kao magistri imamo i mogućnost stručnog osposobljavanja, ali evo na sreću dobio sam priliku odmah početi raditi u struci. Moram reći da je to jedno životno iskustvo koje mi je otvorilo onako neke nove poglede, ajmo to tako metaforički reći, nove poglede na taj jedan život koji ja nisam u tim godinama doživljavao. Sad ga promatram s jednog drugog stajališta i onda se prisjećam onako, Bože, jesmo li mi takvi bili? Sigurno da jesmo. Jesmo. Možda mi se lakše, a i to sam iskustvo doživio s učenicima, kada oni kažu pa vi ste profesore mladi, da, pa nas trebate razumjeti. Vi se vi toga ne sjećate, vi to niste radili. Jel? Tako je. Međutim, onda im kažem u redu, shvaćam vas, apsolutno. Znam da je to i vrijeme puberteta, kada takozvane bubice rade svoje. Dakle, teško je održati disciplinu, gube ponekad učenici i strpljenje i motivaciju i volju. Da. O koncentraciji ne moram govoriti, ali apsolutno ih shvaćam. Nisam davno završio srednju školu, znam kako je to bilo u srednjoj školi, trudili smo se maksimalno omogućiti profesorima da mogu raditi s nama. Ali ponekad je to bilo, znate, ono kako vam kad ne možete nekada izdržati. Međutim, ono što ja se trudim s učenicima, a to je da imamo nekako opušteniju atmosferu u razredu. Yes. Međutim, moraju se znati pravila. Pravilo je i granice neke postoje. Mi profesori smo tu da nešto djecu naučimo. I to je naš poziv i naša dužnost u razredu. Međutim, ja sam vrlo nezadovoljan ako učenici ne poštuju da trudimo se prenijeti određeno znanje na njih, da nešto čuju i to negdje pokušaju memorirati u svojim glavama i u svom znanju. Naravno, kod kuće uz pomoć učenja će to i svladati još bolje. Tako da me nekada ta dekoncentracija njihova ili nemir ometa u radu, ali se trudim evo im objasniti da smo ipak tu svi zajedno da nešto naučimo i polazim uvijek od onoga da mi profesori nismo Bogom dani na zemlji da sve znamo. Mi ćemo nešto naučiti i od njih. Da. I trebamo učiti od učenika. Svi mi učimo jedno od drugih. Tako je, a isto tako i oni od nas. I to je u životu općenito tako. Ja samo znam iz sigurnog izvora da je djeci jako žao što ste otišli iz te škole. Ali isto tako to me dovelo do razmišljanja zašto razgovaram s vama baš o ovoj temi. Koliko djeca budu na satu spremna učiti. Mislite li da je to baš do profesora? Znam da sam, kad sam ja išla u školu, ima to vremena, ne bi to kad, ali sam volila neke profesore. Baš zato što su imali razumijevanja i vremena i htjeli su nas razumjeti, toliko sam se još više trudila. A i bili su profesori koji nisi mogao vidjeti očima iz razloga nepravde. Tako si se ti kao učenik osjećao da je taj profesor, možda on nije bio nepravde, ali tebi to u tom trenutku ti tako to doživio. Da li mislite da djeca, ako nekog profesora vole, će napraviti sve, a ako ga ne vole, će baš namjerno napraviti sve da ne bude nastava uspješna? Mislim da da.
Mislim da da, i osjetio sam kod učenika da se vrlo često znaju još više odupirati nekom strožijem načinu rada. Ne kažem to da profesori trebaju biti blagi, da trebaju ući u razred i s učenicima ništa ne raditi, na svaku njihovu nepodopštinu ili nemar njihov na satu, da. Ne reagirati i pustiti ih da rade što god žele. Naravno. To ne podržavam i smatram da to tko god misli tako raditi s učenicima, da ne bi ni trebao biti profesor u školi. Međutim, apsolutno nekada razumijem da je 7 sati u školi naporno učenicima svaki sat jednakom koncentracijom pratiti. Vrlo teško mi je nekada, evo imao sam to iskustvo, ako neki učenici budu gledali emisiju, prepoznaće se u tome, da mi dolaze nakon 2 sata tjelesnog u drugoj popodnevnoj smjeni, dolaze slušati posljednji sat hrvatski jezik. Ne znaju gdje udaraju. Meni je vrlo teško bilo raditi. Naravno, nije ni do mene, nije ni do njih. Da. I tu sam ih vrlo često razumio da im je to jako, jako bilo teško uspijevati, pratiti i biti disciplinirani i imati jednu određenu koncentraciju. I uz to isto tako, ako nema čak nešto ni veze s profesorom, teška tema matematika. Mislim, ili je voliš ili je ne voliš, ili je razumiješ ili ne razumiješ. Nema veze ni s profesorom ni s djetetom, jednostavno je nažalost tako. I tu dolazi isto tako do nerazumijenja, do sukoba. Što se profesori sa djecom ili učenici sa profesorima sukobe u tom predmetu, ali jednostavno to je tako. Mislim, tu se nažalost ne može ništa promijeniti. Možeš ići na instrukcije i malo nešto savladati, ali matematika je nažalost, mislim da će svima biti upitna ili je volim ili je ne volim. Želio sam samo još reći da apsolutno podržavam da učenice se trebaju rasteretiti. Uh-huh. Reforma u školstvu koja bi, evo, nadamo se, trebala po svemu sudeći uskoro zaživjeti, mora omogućiti učenicima razumljivije gradivo. Uh-huh. Ja recimo iz svog osobnog iskustva predajući hrvatski jezik znam da je dosta gradiva koje njima vrlo teško. Ponekad ni ja ne razumijem zbog čega oni moraju znati nešto što je vrlo teško i nama profesorima predavati. I to ću vam reći, ja sam uvjeren, svaki profesor hrvatskog jezika ima dakle djela koja su nerazumljiva, koja se vrlo teško čitaju zbog arhaičnosti jezika, zastarjelog jezika. I zamislite sada, samo kad to trebate predočiti učenicima, da oni pokušaju koliko toliko shvatiti takvo djelo. A još da ne govorim ako im je to na popisu lektirnih djela. I to se apsolutno slažem da reforma školstva mora uvesti rasterećenje, mora omogućiti učenicima lakši pristup, da jednostavno lakše mogu pratiti i shvatiti gradivo i naravno kod kuće uz pomoć učenja ga jako dobro sladati. I pitanje, šta će im to? Iskreno pitanje, jer bi bilo možda lakše, idemo u srednju školu, odlučili smo se za tu jednu struku, učiti točno to što nam treba u toj struci. Kako da kažem, mislim, evo sad strukovna škola, evo recimo, turistički komercijalista. Šta će njemu to gradivo što ste vi sad rekli? Pa, evo, smatram da i držim da hrvatski je potreban sve godine školovanja. Naravno, da učenici, bez obzira na struku, i vrlo često ćete čuti da učenici smatraju što će to meni. Primjerice hrvatski jezik. Što sad ja trebam znati, na primjer, o Danteu, Petrarki i tako dalje. Međutim, to bismo mogli reći da je i opća kultura. I vrlo često im naglašam nešto što trebate u životu znati polazi uvijek od opće kulture. Nakon što izađete iz ove škole. Smatram da svi učenici moraju biti pismeni. Naravno. To mi smo, dakle, Hrvati koji su se opredijelili da im je hrvatski službeni jezik. Iako znanstvenici predviđaju da će za određeno razdoblje on potpuno izumrijeti zbog vrlo česte uporabe engleskog jezika i stranih jezika, ali mi smo tu koji trebamo očuvati naš jezik, jer kroz povijest je on vrlo često bio zanemarivan, zabranjivan. Napokon smo dočekali svoju samostalnu i slobodnu državu u kojoj možemo govoriti isključivo i samo hrvatskim jezikom. Ako dozvolimo da ga uništi Facebook,
Vrlo često se susrećemo, dakle, i to sam evo i neki dan razgovarao s učenicima u razredu, na koji način smo počeli komunicirati privatno, bez veze, to je sve ono što koristimo na Facebooku. Da. Vjerojatno, ja sad ni ne znam sve kratice. VJV. Znam ja. Dakle, to su kratice koje mi smo ne samo počeli upotrebljavati na društvenim mrežama, što neki jezikoslovci opravdavaju da tu treba komunikacija biti skraćena, dakle u pisanim porukama koje šaljemo mobitelima ili koristeći se društvenim mrežama, da možemo koristiti kratice, ali početi ih koristiti onako i u privatnom oni zaboravljaju kako se zapravo piše. I to je žalost. Slažem se s vama. I trebamo, točno što ste spomenuli, mislim isto kao i vi, hrvatski i povijest. To je nešto što je jako važno u školovanju. Trebamo znati tko smo, što smo i što se događalo u prošlosti, u povijesti i hrvatski jezik. Točno onako, ja se nadam da su naši učenici sad gledajući ovo shvatili, zato sam vam i postavljala takva pitanja da bi ih mogli objasniti iz kojeg razloga moram učiti to što me možda ne zanima ili što ja mislim da mi to ne treba. Sve nam treba, pogotovo hrvatski i evo, kao što rekoh, povijest. Ovo ostalo, neko će ići u medicinu, neko će ići za stolara, neko će, ne treba mi možda matematika, ne treba mi možda geografija, trebam znati određene stvari, ali ne toliko duboko. Kao djeca nismo ni svjesni šta nam sve treba i što sve trebamo znati i zašto je to dobro da naučimo. Uvijek sam nekako smatrao da je to razdoblje, dakle 15, 16, 17 godina, nekako vrlo nezgodno za našu srednju školu, kada već se tu trebamo opredijeliti i koji će biti naš izbor daljnjeg obrazovanja. I znate što se vrlo često događa? Da mi tek nakon srednje škole, odlazeći, a ukoliko upišemo na fakultet, tek nam tad... Da, tek onda shvatimo što uopće želimo. Što želimo u životu, pa zašto se ja više nisam trudio u prvom, drugom, trećem ili četvrtom razrednju srednje škole shvatiti da mi je nešto u životu vrlo važno. Ali to su te, tu ne možemo kriviti sebe, to su te nezgodne godine kada se školujemo, ne možemo tu birati, to naravno nije to kod svakoga slučaj. Ali kod većine djece jeste. Kod većine je. Jako malo djece zna kao jako mali šta žele danas sutra postići i kojim se poslom žele baviti i prate taj put. Jako je malo djece. A jako puno djece, točno to što ste vi rekli, prerano moraju donijeti preozbiljne odluke i zato budu i nesretni u toj srednjoj školi jer idu... krenuli su u neku srednju školu koja uopće ih ne zanima. Eto, upisala je moja prijateljica pa ću i ja isto upisati. Da. I tu dolazi do problema, do sukoba s profesorima. Smo nesretni, nezadovoljni i u ludim godinama, ajmo reći. Nimalo lak posao nemate. Čujte, djeca i u osnovnoj školi, naravno uz pomoć roditelja, će uglavnom odabrati neko svoje zanimanje. Neki će i samostalno se odlučiti ono što žele biti, koju srednju školu žele upisati. I onda se dogodi u srednjoj školi da oni tim svojim odabirom nisu zadovoljni. To se događa i na fakultetu, ali je to nekakav, mogli bismo reći, čak i uobičajen životni normalan proces u životu. Mi vrlo često budemo nezadovoljni izborom svoga posla. Da. Pa se trudimo promijeniti posao, trudimo se izabrati nešto drugo. Prekvalifikacije. Tako je. Mogli bismo čak reći da je to jednostavno normalan životni proces koji ne možemo nikako izbjeći. Ja vam se zahvaljujem. Mi imamo osjećaj da bi nas dve mogli pričati satima. Hvala vam puno što ste danas bili naš gost. Mi smo ukrali malo našoj tanji vremena. Vrijeme je za vijesti. Hvala vam puno i nadam se da ćemo se još češće mi vidjeti. Hvala vama na pozivu. Evo, iskreno se radujem i sljedećem susretu. Hvala lijepa. Hvala. Dragi moji, Tanja nam je stigla i ukrali svoje malo vremena. Evo, ispričavam se. Tanja, oprosti. Sve je u redu, taman toliko vremena koliko nam je trebalo vratiti se s našeg terena iz rasadnika. Evo, ja se isto moram pridružiti zahvalu našem gostu što nam je dao nekakve vrlo vrijedne informacije koje će itekako dobro doći kako učenicima, tako i njihovim roditeljima. Evo, u pronalaženju sebe, mogli bi tako reći. A s obzirom da smo evo već malo prošli s vremenom i da je prošlo 12 sati, nadam se kako nam to nećete zamjeriti jer na redu su naše druge vijesti u našoj emisiji Plavi info. Na poplavljenom ogulinskom
Zadarskom području prošla je opasnost, a stožer civilne zaštite je raspušten. Zaključeno je jučer na sastanku stožera, te je istaknuto da su sve službe proteklih nekoliko dana profesionalno odradile posao u obrani od poplava, a pripadnici Hrvatske kopnene vojske koji su bili angažirani vraćaju se u svoje matične postrojbe. Možemo svakako samo evo još pri kraju toga onako odahnuti i nadati se kako će evo sve nekako dalje krenuti svojim tijekom i da će se situacija normalizirati. A Državno povjerenstvo za procjenu štete od elementarnih nepogoda zaključilo je jučer da 20 milijuna kuna osiguranih u državnom proračunu za nadoknadu šteta nikako nije dostatno za pokrivanje do sad prijavljenih 2,3 milijardu kuna štete, te će zato zatražiti od vlade povećanje proračuna za tu namjenu, pri čemu također apelira na građane da osiguraju svoju imovinu. S obzirom na veliki broj prijavljenih šteta, potrebno je utvrditi koje štete će imati prioritet, rekao je gospodin Josip Križanić, predsjednik povjerenstva, napomenuši da pri tome treba uzeti u obzir i mogućnost namirenja šteta u poljoprivredi iz Europskog programa za ruralni razvoj, ali i iz proračuna nadležnih ministarstava. Prema tome možemo samo zaključiti kako evo u cijelu ovu priču još nisu uračunate ove štete od poplava, pa dakle i ovaj iznos se zasigurno povećava. Ministar Ćorić je bio jučer u Karlovcu i to u predgrađu Donjem Mekušju i rekao je tamo kako su ih obilasci samo uvjerili da je izgradnja sustava obrane od poplava u Karlovačkoj županiji treba početi što je moguće prije, a posebno da projekti za grad Karlovac uđu u popis strateških projekata Republike Hrvatske. Nakon što je obišao branjeni i nebranjeni dio grada te vidio razliku, ministar Ćorić je rekao kako su iskustva mnogih građana vrlo loša i zamolio ih je za još malo strpljenja. Istaknuo je da će mu kao ministru zaštite okoliša u nastavku mandata obrana Karlovca od poplava biti jedan od prioriteta. A naš premijer Andrej Plenković je, kao što već i znate, u New Yorku, te je povodom obilježavanja 25. godišnjice ulaska Hrvatske u Ujedinjene narode premijer na prijemu u New Yorku istaknuo kako je to velika obljetnica, a 22. svibnja 1992. godine simbolizirao je završetak dugotrajnog nastojanja Hrvatske države kako bismo dobili međunarodno priznanje, te da možda za nekog 25 godina nije puno, ali kako je to za nas bio generacijski pothvat. Premijer je dodao da kad god pomislimo da smo suočeni sa teškim pitanjima na političkom planu u pogledu vlade, parlamenta, koalicija, uvijek se treba sjetiti koliko je tada bilo teško kada je Hrvatska bila žrtva agresije, kad je više od četvrtine teritorija bilo okupirano i kako smo živjeli u doba neizvjesnosti. Evo toliko što se tiče naših informativnih vijesti. Još samo nekoliko riječi o prognozi vremena. Kako nas stanje danas očekuje što se tiče pak vremena? Djelomice, osobito na Jadranu i pretežno sunčano. Samo u Slavoniji umjereno i pretežno oblačno. Mjestimice s kišom, ponajprije na krajnjem istoku. Na kopnu jutro ponegdje magla, vjetar slab i umjeren, uglavnom na istoku na udare i jak sjeverozapadni i sjeverni. Na Jadranu u početku još umjerena, mjestimica i jaka bura i sjeverac, slabje će i poslije podne okrenuti na sjeverozapadnjak, na sjevernom dijelu zapadnjak. A najviša dnevna temperatura, uglavnom između 14 i 19, na Jadranu od 19 do 23 stupnja. I sada nam još samo slijedi i ovaj grafički prikaz naše vremenske prognoze, ali isto tako ne smijemo zanemariti niti biometeorološku.
došli do kraja naše emisije. Hvala vam što ste danas bili uz nas i vidimo se sutra u 11 sati. Toliko vremena još ostalo, samo kako bi vas mogli pozdraviti za ovo naše današnje druženje. Naravno uz glazbeni broj koji smo samo za vas odabrali. Do sutra, svako dobro. Bog. Samo s tobom sve sam imao. Sve imao, pa izgubio. Sad se kajem, ali kasno je. Tvoje kose drugi miluje. A ti, da se vratiš ti, da još jednom ja te vidim, da me barem na tren zagrliš. Ja sve vidao ja, da mi dođeš i poljubiš, da mi zadnju želju nisi kraj mene. U mom srcu tuga stanuje. Boga molim da me pozove. Što će meni život bez tebe? Da se vratiš ti, da još jednom ja te vidim, da me barem na tren zagrliš. Ja sve vidao ja, da mi dođeš i poljubiš, da mi za nju želju.